Dobar vam, draga nacija. Evo, ovdje smo u Kaštešta Filiću, gdje prodajemo kuću sa apartmanima ili pogodno za mini hotel. Znači, ovdje nam je glavni ulaz sa parking mjestima, kao što vidite. Ovdje imamo 14 studio apartmana. 14 studio apartmana plus komforni dvosobni trenutno stan. Što je zanimljivo u ovoj priči, ovaj dio, kao što vidite, je bio predviđen za restoran, gdje možete imati komfornu terasu. Vidjet ćete detaljno. Ovo je nekoliko stotina metara udaljeno od mora. Pa da uđemo. Ovdje nam je recepcija. Znači, kao što smo rekli, ovdje je pogodno za napraviti restoran za goste ili svojeni restoran, kao što vidite. Centralno čitamo objektu. Ovdje su sanitarni čvorovi, predviđeno za kuhinju. Restoran se još da proširiti. Kao što vidite, ovdje bi se dalo još proširiti. Ovdje je direktno poveznica u recepciju. I idemo dalje. Što vidite, ovdje su označena parking mjesta. Kao što smo rekli, 14 studio apartmana plus dvosoban stan. Ovdje je garaža. Ovo je zajednički prolaz inače. Ovdje bi bilo pogodno za bazen. Ovdje gore imamo još jednu terasu, kao što vidite, veliku, što isto može služiti za goste. Bilo to za restoran ili za odmaranje. Za recepciju, ali idemo okolo da vidite. Znači, ovdje još sve okolo okućnica. Mi se peljemo na terasu. Se tako može staviti džakuzi ili opet po želji.
ovaj dio što sam rekao da bi bio pogodan za bazen. Pa da uđemo u objekat. Ovaj macu. Inače, rade trenutno. Imaju savršenu popunjenost. I savršene ocjene. U ovom stanju. Ovdje nam je recepcija. Pa da krenemo. Pogledat ćemo samo nekoliko da možete doživjeti. Znači, ovdje je dvosobni apartman gdje inače ljudi žive. Ovdje su sobe, dnevni boravak, terasa, kupatilo, kuhinja i balkon. Naravno, svaki stan ima balkon. Ali idemo vidjeti apartmane. Znači, tu su nam studio apartmani, ko što vidite. Pokazat ćemo detaljno. Znači, kao što vidite, pogled more. Na sredi crkva. Pokazat ću vam još jedan. Znači, tu imamo jedan. Sa odvojenom sobom. Kao što vidite, svugdje je kuhinjica, kupatilo, soba, znači različite su kvadrature, kao što vidite, neki su i sa odvojenom sobom. Svi imaju balkone. Kao što vidite, gore imamo, znači, pripremljene apartmane koji su u robao izvedbi. Vidjet ćete. Znači, cijeli su sve prevučene. Isti princip kao što vidite. Ovdje su sa predivnim pogledom, kao što ćete i vidjeti. Jedna tvrđava.
crkva. Vidite u kojem je stanju krov. Sve je uredno. I to je za sad to. Uskoro detalja više na opisu.